Pa ovdje danas počinjemo naš dvodnevni skup koji ima kombinaciju obilazaka in situ, zanimljivih primjera konstrukcijske obnove i rasprave. Ovaj skup smo organizirali na neki način i kako bi se zahvalili sad kad završavamo konstrukcijsku obnovu i nastavljamo dalje s cjelovitom obnovom kulturne baštine. Ovdje smo pozvali danas u prvom redu naše stručnjake hrvatske i strane stručnjake koji su sudjelovali u radu Međunarodnog savjetodavnog povjerenstva kojeg sam oformila nekoliko mjeseci nakon potresa i koji su zapravo našim stručnjacima u tim teškim okolnostima kad je trebalo brzo donositi odluke bili savjetnici, konzultanti, kolege koji su im pomagali donijeti odluke ili potvrditi odluke koje su oni donosili. Uz njih pozvali smo i predstavnike svih onih međunarodnih organizacija koje su nam odmah nakon Zagrebačkog i Petrinjskog potresa pomogli. Dakle, tu je naravno Evropska komisija kao glavni financijer obnove, ali tu je i UNESCO, i ICROM, i ALIF, i pozvali smo bili i kolege iz Italije, Plave kacige, koji su nam pomagali evakuirati umjetnine. I oni će na kraju današnjeg dana zapravo s našim stručnjacima raspraviti upravo o tim lekcijama koje smo učili i naučili u Hrvatskoj kada govorimo o brzoj reakciji, jer ono što je bilo najvažnije zbog čega smo bili tako učinkoviti u obnovi kulturne baštine, to je bila upravo ta brza reakcija i u popisu šteta i u procjeni šteta i onim svim mjerama koje smo poduzeli kao hitne mjere da bi se spriječilo daljnje urušavanje, što je vrlo često za kulturnu baštinu nešto što jako produlji proces obnove.